I ovog ljeta Savjet mladih i nezavisna udruga Mladi grada Lepoglav imaju pune ruke posla. Drugu godinu provodi se inicijativa oživljavanja športsko-rekreacijskog centra Lepoglava, a Savjet i udruga zajedno rade na već prepoznatljivom Gelhouse festivalu. Mladi u gradu Lepoglavi i ovo ljeto aktivno rade na ljetnim aktivnostima. Savjet mladih provodi inicijativu oživljavanja športsko-rekreacijskog centra u Lepoglavi, a zajedno s nezavisnom udrugom mladih organiziraju i Gelhouse festival. Savjet mladih kao savjetodavno tijelo gradskog vijeća grada Lepoglave ne može zapravo biti samo organizator. Mi potičemo druge organizacije i sam grad da se bavi konkretnije mladima. No ovoga ljeta u Lepoglavi, već drugu godinu za redom, u suradnji sa našim turističko-kulturno-informativnim centrom i gradom Lepoglave, organiziramo i provodimo inicijativu Idemo na prc, čija svrha i cilj je da se ponovno oživi i vitalizira športsko-rekreacijski centar u Lepoglavi, pa tako da svakog vikenda, odnosno u subotu i nedjelju, imamo zaposlenog studenta na športsko-rekreacijskom centru koji izdaje opremu za bavljanje nekim sportskim aktivnostima i prodaje pića za osvježenje. Ljetni festival Gelhouse već je prepoznatljiva manifestacija za mlade koja svake godine privlači sve više posjetitelja. Očekujemo kao i svake godine brojne posjetitelje, nadamo se da će biti na svim aktivnostima, da će nas vrijeme poslužiti, a za ostalo smo sigurni da će biti sve super. Imate bogat program? Evo je, svaki dan je popunjen, tako da smo jako zadovoljni kako će to izgledati ove godine. Ako imate viška slobodnog vremena za vrijeme ljeta, svakako dođite u Lepoglavu i sudjelujte na brojnim aktivnostima koje pripremaju mladi kako bi oživjeli ovaj mali grad.